Nogometaši Cibalije i u uzvratnom kvalifikacijskom ogledu za popunu Max TV prve Hrvatske nogometne lige odigranom na stadionu pokraj Bosuta pred oko 2000 gledatelja bili su uspješniji od Gorice. Na Zaprešićkih 2-0 nadogradili su sinoćnjih Vinkovačkih 3-1 strijelci Baša, Glavica i Vitajić, pa s ukupnih 5-1 ostaju među prvoligašima i sljedeće natjecateljske sezone. Mislim da nakon ove dvije utakmice da je Cibalija zasluženo bolja, ne možda ovakvim omjerom rezultatskim ni u prvoj ni u drugoj utakmici, ali sigurno da su zaslužili prolaz. Ne znam šta da kažem, još sam šokiran i sretan i emocije su velike, tako da ne znam šta da kažem, na kraju dobro sve završilo. Mislim da smo mogli i prije, kako bi rekao, početi igrati bolje da bi lakše ostali u ligi, ali evo, na kraju smo uspjeli ovako na malo teži način, ali na kraju sretno za nas. Teškom mukom, ali posve zasluženo, Cibalija je izborila ostanak u društvu najboljih. No uz ostanak, sve upućuje na to, osiguran je i opstanak. Klubska egzistencija, naime, bila bi ozbiljno ugrožena ponovnim sunovratom među drugoligaše koji se srećom nije dogodio. Ova utakmica puno znači za Cibaliju, za Vinkovce, za grad. Opstojnost kluba sigurno sad nije upitna. Mislim, sad iz ovoga svi moramo izvući pouke i moramo se zagrliti. Ja vjerujem da će Cibalija krenuti sigurno polako napred. Cibalija je tako reprizirala prošlosezonski pothvat kada je u travnju i svibnju hvatala Šibenčane u trci za drugoligaški naslov i prvoligašku promociju. Godinu dana kasnije, to jest u finišu ove natjecateljske sezone, Vinkovački kraljevi Drame hvatali su Split i dodatne kvalifikacije protiv Gorice, a kroz njih i ostanak u ligi. I ova priča imala je sretan završetak. Još jedno, kažem, kao i prošle godine, ekipa koja ima karakter, ono, to je prevelika vrijednost ovoga kluba i navijači. Šta znam, za ovo se živi, za ovakve utakmice. Nije dobro što se moramo spašavati u zadnjim kolima, ali ovdje se pokazuje duša ekipe. Koja će, posve to izvjesno, pretrpjeti značajnu rekonstrukciju. Naime, gotovo nevjerojatno zvuči spoznaja o tome da 15. lipnja završavaju ugovorne obveze čak 20-orici igrača iz aktualnog saziva Nebesko-plave slačionice. Prva prozivka, kojom će ujedno biti označen i početak priprema za novu prvoligašku sezonu, zakazana je 16. lipnja. Do tog petka mnoga kadrovska pitanja morala bi biti skinuta s dnevnog reda.